Vlado. Ne, polako, 6 minuta. Ti si dobar, pastir stada svog. Braćo i sestre, evo nas u ovom zboru u kojem se želimo oprostiti od preminule doktorice Vesne Bosanac. U ime cijele naše Đakovačko-osječke nadbiskupije, u ime nadbiskupa Đure, nadbiskupa u miru Marina, i dodajemo ovome i molitvu da se obnovi mir svugdje gdje je on ugrožen i narušen. Po Kristu Gospodinu naš. Dobro je u miru čekati spasenje Gospodnje. Riječ Gospodnja. Čekati plać, odgovoriti na bolne jauke, učiniti sve što je bilo moguće, čini nam se čak i iznad prirodnih ljudskih snaga. I svjetlost vječna svjetlila joj. O dubini duša, učiš me mudrosti. Nad mrtvim Lazarom suze lio, dostoj se otrti naše suze, molimo te. Gospodi, ne usliši nas. Kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Ti znade